Dobro večer, dobrodošli u još jedan cruising. Sa mnom večeras je Irena Matijašević, pjesnikinja, prozaistica i urednica na trećem programu Hrvatskog radija. Naša, ja nekada bih rekao majka, ali ti si svakako moja prijateljica i kolegica, ali ti si naša majka, ti si nas sve uspostavila na radijske noge, dala si nam priliku da živimo kao pjesnici i prozaici. Prvo, hvala ti na tome. A drugo... Velika majka. Velika majka. A drugo, kako si? Dobro sam, hvala Srđane što si me pozvao. Evo, zgodan je dan, dan žena, ne znam jel si sretan to namjerno. Dan žena. Hvala, hvala. Osjećaš se kao žena. Osjećam se prilično kao žena. I ja isto povremeno. Eto, nešto nas povezuje. Da, da. Pa da, ta nekoliko emisija uređujem i među ostalim trudim se dati prostora i mlađim, još ne toliko afirmiranim imenima, jer smatram da kvaliteta je bitna, nije bitna bibliografija, može se omaknuti i jako dobrom piscu, možda lošija faza, dobro, oni logikom svog imena uvijek budu objavljeni, međutim, jako je veliki užitak pronaći neki novi glas. I nisam jedina, tako rade kolege na tom Hrvatskom radiju, u dramskom programu recimo ima vrlo zanimljivih emisija i urednika koji baš među mladima traže nove glasove i traže ono talente. Mm-hmm. To je neki scouting valjda. Mm-hmm. To je ljepota tog posla. Tako sam recimo prva bila, mislim, koja je objavila Moniku Herceg. Mm-hmm. Odmah sam ju prepoznala, što nije teško jer su je svi prepoznali. Ali eto, ponekad zbilja kad dobiješ tekst i kad čitaš, oduševljen si, onako ljudski, na stranu profesionalni kriterij, nego kad te totalno kupi neki tekst, kao što me često kupi Dorta Jagić ili neki drugi suradnici. To su jednostavno izvanserijski trenuci u tom poslu. Koji je lijep, da. Mislim da je posao urednika lijep i odgovoran. Reci mi, kako je bilo biti urednicom i biti autoricom? I imati upaljeno to cijelo vrijeme kritičko oko, autokritičko oko, taj super ego koji radi svoj posao, koji sabotira, kažnjava, nekada i ohrabruje. Kako je tebi bilo inaugurirati se kao pjesnikinja? Pa to dosta jedno tuče se s drugim, jer ti si zapravo, kad radiš svoje književno ime, ti radiš nešto izvan institucije u kojoj radiš. Moj primarni posao je urednički posao, a ovo je moj hobi, tako je ispalo. Tako da ovoga, mislim da to dvoje je nekako prirodno da se spojilo, da iz urednikovanja se rodila i silnog čitanja, se rodila i potreba da pišem i relativno sam kasno propisala. Sa 42 godine mi je objavljena prva knjiga, zbirka pjesama. A do tad sam samo se bavila drugima i čitala druge. I onda se, kažem, relativno kasno stvorila ta potreba da nešto i sama kažem i to je bila jedna erupcija, ta zbirka na izgled je čista vulkanska erupcija. To tako obično bude sa tim prvim zbirkama, sa prvim tekstovima. Oni ponajviše koketiraju sa tim što bi se kasnije zvalo autobiografskim. Dakle, sa nekim mjestima naše potrebe da se razračunamo sa nekim dijelovima uglavnom naše prošlosti, odnosno našeg identiteta. Sa čim si se ti obračunalo? Da, ja nisam to. Ja sam baš postala autobiografičnija poslije u drugim knjigama, zapravo u svim knjigama poslije Na izgled. Na izgled je zbirka koja se obračunava sa svim baš pročitanim. To je baš knjiga nastala iz pročitanog i onako koliko se mene primilo to tu ima. Ona je najmanje moja, kako bih rekla. Ona je sva iz čitanja, iz lektira i tu su neko svojevrsni dnevnik čitanja. Pa da, tu, onako kako sam ja to subjektivno doživjela. Tu su neke varijante moje mitova, zatim književnih likova. Tu ima puno toga što
što je zaista rezultat pročitanoga. Mm-hmm. Tako bih rekla. Ona je, neki ljudi glorificiraju tu knjigu, ja ju osobno više ne volim, kao što ne volim nijednu svoju prošlu knjigu. I uvijek sam u nečem novom, jer mislim da taj napredak i to stalno moram ići naprijed. Jednostavno, neprirodno mi je reći, neprirodno je meni, ne svakom piscu. Neko kaže za sebe, da, baš sam dobru knjigu napisao. Uh-huh. Ja čak ni za ovu zadnju ne mogu reći da sam sretna s tom, jer sam već toliko daleko od nje da sam već pametnija od te knjige. Kako uh-huh. bih rekla, to je to, taj proces sazrijevanja koji je trajan i stalno svakim danom mi bismo po definiciji trebali biti mudriji, trebali bismo biti pa drukčiji nego što smo bili. U svakom slučaju vjerujem u taj napredak nekakav duhovni mm-hmm. i mentalni, mm-hmm. kako s godinama čovjek se promudruje, mm-hmm. a postoji vjerojatno i drugi načini starenja i sazrijevanja, nekakvi flashbackovi na niže razvojne stupnjeve, okay. ali kod mene je to uvijek mislim da sam najbolja u zadnjem i mislim da nisam jedina da puno pisaca tako misli. Uh-huh, uh-huh. Kada sam dobio informaciju da si objavila novu zbirku, mislio sam da dovoljno poznajem tvoj rukopis da već znam kuda ideš. I onda kada sam pročitao naslov, znači početak zrelosti, mi je već bilo jasno, ok, opet imam oči da smo na istom, a to je, i što se negdje meni potvrdilo u tvom tekstu, da ne vjeruješ u te stupove konstrukcije kojima smo jako određeni kao ljudska bića, a to je da moramo nakon nekog perioda biti zreli, da moramo u nekom periodu života biti mladi, da moramo zadovoljavati. Ti zapravo negdje priznaješ i mislim u tom smislu naslov jako ozbiljno počinjem shvaćat, prije nisam toliko ozbiljno shvaćao naslove, da si na početku zrelosti, da je tvoj lirski subjekt barem na početku zrelosti, ako ne ti kao autorica, ti kao Irena Matijašić, ti kao majka, ti kao žena, ti kao nadčovjek. Ti, kraljica si. Ti kao kralj. Kako pa je bilo hodati po tim početcima? Pa meni je to naslov zapravo povezan sa zadnjom pjesmom. Mm-hmm. Radi se o teškoći oblikovanja nekakvog konzistentnog svjetonazora. I dalje s tim imam problem. Koketiram ponekad s astrologijom, ponekad sa religijom, ponekad sa duhovnošću ovog općeg spektra, mm-hmm. ponekad sa tvrdim racionalizmom. Jako mi je teško reći koji je moj svjetonazor. I to mm-hmm. me muči mm-hmm. i to rješavam pišući. Mm-hmm. Pišući pjesme o tome kako zapravo umjetnik, čini mi se da on nije dogmatik, nije ideolog, umjetnik je nešto drugo. Uh-huh. On bi trebao ne baš svakog časa mijenjati gledišta i ne daj Bože baš svjetonazore mijenjati stubokom, ali mi se čini da se to dosta brzo izmjenjuje kad su umjetnički senzibiliteti u pitanju. Uh-huh. Tako da ja zapravo, a sama ta zrelost subjekta, njegov integritet nekakav, mislim da pripadam definitivno tim late bloomerima i da sam dosta kasno sazrela, sad već kad počinje polako prema starenju, sad je moj meni opsim ovom trenutak, jer meni to odgovara. Možda sam kao mlada bila malo previše afektivna, sad se nekako razum sve više javlja i sve češće sam baš racionalna u svojim stvaralačkim postupcima i u životu, ali to nije važno za ovaj razgovor. Dakle, mislim da taj početak zrelosti se može protumačiti kao i početak nekog starenja, to je ružnija riječ i kod nas se ne voli to govoriti. Da, bojimo se starenja, se bojimo smrti. To je to, to je to. A postoji jedno učenje da mi zapravo stalno sazrijevamo. To su
recimo 40. su prva sazrijevanja, mm-hmm. 50. nova sazrijevanja, 60. nova, i tako mi sazrijevamo praktički do smrti, u trenutku kad vjerojatno odlazimo s ovog svijeta, mi bismo trebali biti najmudriji. To je znači, ja sam još dijete, imam 35 godina, ja sam još bebe. Blizu si prvih sazrijevanja. Ajde, konačno. Da, da, to su 30. su još mladost, stvarno, da. Ali već nakon 40. počinje nekakvo ozbiljivanje čovjeka, aha. i vjerojatno i autorski glas se mijenja. U prvoj pjesmi govoriš o svjedočenju, o potrebi svjedočenju ekranu. Ekran je zapravo to mjesto gdje smo mi danas naprosto primorani se ogledati. Nekada je to zaista možda bila samo olovka i papir, nekada je to možda bio pjesak i naš prst, nekada je to bilo nešto skroz drugo, ali mi danas najintimnije sučeljavanje imamo sa ekranom. Pa volio bih da mi nešto kažeš o... Da, o tome stalno mislim, jer ja sam od onih pisaca koji nikad ne podrazumijeva svoj stvaralački postupak. Meni je to uvijek čudno. Ja se uvijek čudim, pa zašto ja pišem? Po šta mi to treba? Ja svaku večer praktički to radim od unazad nekoliko godina. I mislim, onda dolazim do spoznaje da je to zaista jako intimno obraćanje tom ekranu, a ekran je samo, naravno, pomagalo tehničko. Mm-hmm. U biti to je dijalog nas sa nama samima, mm-hmm. a možda i s nekom instancom koju priznajemo ili ne priznajemo, nekom mm-hmm. inteligencijom. Ja osjećam da nisam sama. Mm-hmm. Tad osjećaš prisutnost tog svog unutrašnjeg glasa i o tome puno razmišljam. Koliko je taj unutrašnji glas koji zna da neće biti objavljen, jer ja u trenutku pisanja nikad ne mislim da ću išta objaviti od napisanog. To je toliko iz unutrašnjosti i taj unutrašnji glas mi diktira da budem iskrenija, pametnija možda nego u dnevnim razgovorima i da nadoknadim sav taj small talk koji čovjeka pomalo iscrpljuje. Mislim, volim društvenost i društveno sam biće, ali ne uspijevam iskomunicirati s ljudima uvijek ili ne sa svim ljudima. I onda ostaje taj višak komunikacijski koji moraš iskomunicirati s nečim, uh-huh, s nekim, uh-huh. s nečim, s ekranom. Uh-huh. Tako da mislim da mi moramo tu svoju nutrinu negdje iznositi van. Tako da... Da, to je funkcija. Imamo ekrana. Potrebu da se nas svjedoči, imamo potrebu da nas se čuje. Pa recimo da, ali da mi budemo svjedoci nečega. Okay. Prije to. Uh-huh. Nekih dilema koje su možda samo moje te noći, uh-huh. a onda kad se čitaju pokaže se da su univerzalnije nego što sam mislila. Piscima uglavnom pripada noć. To je i Blanchot govorio i puno njih je to negdje priznavalo. Zašto noć? Šta je s noći? Pa nema zvukova, nema telefonskih poziva, nema ovog surovog kapitalističkog stroja koji nas sve melje. Noć je meditativna, kontemplativna, noć je mirna i to bi bile njezini glavni atributi. Ona je naprosto koja si odjednom preselio se na neki pusti otok. Noć kad svi zaspu, kad sve... neću reći umre, ali kad sve privremeni stop se dogodi u ovom svijetu, lijepa su i svitanja i rana jutra, znala sam nekad vrlo rijetko, ali dogodilo se i par tih svitanja koja su isto čarobna. One su, pa ja ne volim velike riječi koristiti, neću ni sada. Gotovo transcendentna, to su posebna stanja, kad svijet je tako miran i kad iz okoliša tako malo podražaja dolazi. Jer mi, kako kažu psiholozi, psihijatri, mi općenito primamo previše informacija i mi ih ne stignemo procesirati. I noć je idealna jer nema nikakvu informaciju i možeš samo raditi na probavljanju postojećih
dojmova tog dana ili dana prije, ako reminisciraš nečega prije 5 godina, uglavnom imaš slobodan tijek misli, slobodan si noću. Mm-hmm, mm-hmm. Moram malo čaja popiti. Popij malo čaja. Dobro, puno pričam. Zato si tu. Sada ćeš mi malo čitati, nama ćeš malo čitati. Ja bih da krenemo sa 75. stranicom. Može, ja te ne znam koja je to pjesma. Sad ćeš vidjeti. Kako živi Control Freak? A da, to je jedna deklarativna pjesma, jedna meni draga, hvala ti što si izabrao. E, hajmo s njom krenuti. Kako živi Control Freak? Dobro, plače ponekad iz duše, ali bez glasa i jauka. Plače kao kip kameni, samo se iz očiju slijevaju suze, ali je sve drugo tiho, jer nema urlika za njih koji bi ih mogao izložiti. Kome, čemu? Zašto ne smiju glasno plakati i glasno se smijati, izuzev ono malo socijalnog smijeha koji je artefakt? Nema u njima ničega što se prepušta životu. Zato puno baš rade rukama, sviraju ili tipkaju, kuhaju, spremaju, vrtlare, ali ruke moraju vrtjeti taj jadni mali život, mrcvariti ga. Control freakovi nemaju puno bolesti jer u pravilu nemaju poroka. Neki imaju cigaretu jer ona je također rad prstima, a nekad niti to. Priznajem, bila sam jedna od takvih dok me nije pustilo. Vidjela sam sebe posve, izgranula se. Otkuda taj poremećaj? Iz genetike, iz kamena, sve je moguće. Ali jedno je objašnjenje glavno. Nepovjerenje u svijet. Jer on nije mjesto u kojem se takve duše mogu opustiti. Samo u svojoj nutrini se osjećaju oni, gibaju neke školjke, neke figure divnih obrisa. Snažne kukavice, to su oni. Snažni su jer se stalno brane od života i imaju stotine mehanizama. A kukavice su jer nikad nisu do kraja ni živjeli te živote, nego ih samo kontrolirali. Nadzirali živote kao da su životi neki proizvodi ili kao da su životi nešto nedoraslo što treba nadzirati ili kao da su životi rijeke od kojih oni stalno trebaju graditi velike nasipe. U svakom slučaju to su poželjni građani, uvijek poslušni jer kontrola ne popušta. Niti se išta tu može zapravo učiniti. Obično nađu raspojasane partnere i to je možda jedino u čemu ne pogriješe, jer ti maksimalno opušteni im jedino pomažu da se i sami opuste. I tako dalje. Tužna je to priča, jer život nije priča koju bi oni voljeli napisati. Moraju shvatiti da je piše netko drugi. Da. Voli bi da mi malo pričaš o motivima te pjesme, o tome kako je nastajala i koliko je zaista imala veze sa tobom kao autorskim bićem. Jesi li ikada povjerovala u to da imaš kontrolu? I apsolutno. Da im... uh-huh. I izgranula se, kao što pjesma kaže. Uh-huh, uh-huh. I to otpuštanje kontrole je dosta teško. Ja se recimo bojim voziti avionom, uh-huh. Nisam jedina. Jer ne vjerujem pilotu, vjerujem samo sebi. Ne volim čak ni s drugim ljudima se voziti u autu. Najviše volim kad sama vozim ili kad je profesionalni i vrlo iskusan vozač. Znači, generalno nisam sklona vjerovat ljudima, drugima, u njihove sposobnosti. Možda me tako život naučio da najviše povjerenja imam u svoje snage. I s tog nastaje onda taj, uvjetno rečeno, poremećaj blagi, koji se može se čovjek s vremenom, kad ga osvijesti, može ga se polako početi rješavati. Mm-hmm. Ali da, ima veze sa mnom, mm-hmm. ima veze mm-hmm. sa mnom. I mislim da je jako puno ljudi ima to. Apsolutno. Mislim, ja se tog isto bojim. Ja se bojim aviona ko vrat. Tek sam jednom shvatio da sam cijelo vrijeme izbjegavao jedinu privilegiju koju možeš iskoristiti, a to su tablete dok se voziš, da naprosto se... Neki kombiniraju tablete i alkohol, čak, da, neki književnici čak. Da, naravno.
Ono što mi se čini da zbirka svako malo otvara ili grebe po temi je tema samoće. Tema samoće kao zapravo prepreke do drugog čovjeka. I to mi je zapravo bilo zanimljivo kad sam shvatio da ono to može biti. Da ta samoća ima i taj toksičan element ima, u da. Sebi. Čovjek ju može jako zavoljati. I ima, opet kažem, s godinama se javljaju sve veće potrebe za samoćom. Tim više ako imaš svoj poziv. I sad, recimo, rastežu te djeca, obitelj, prijatelji. I ti, ako, barem ja, govorim ovaj fingirani ti, ako ne nađem mjesta za biti sama sa sobom i svojim mislima i tim ekranom i tim svjedočenjem i tom meditacijom i kontemplacijom koja se zbiva prije pisanja ili tijekom njega, nekad stvarno počnem razmišljati tek kad počnem pisati. Do tad obavljam ovo, ono, trčiš, misliš o drugim ljudima, a sastanak sa samim sobom u samoći je nešto što mi je postalo nužno i može biti prepreka nekakvoj dubljoj komunikaciji s drugim ljudima, jer na neki način razvijaš tu samodostatnost i samodovoljnost. A opet, bez toga nema ni kvalitetnog odnosa. Ko ne zna biti sam, to je staro pravilo, ne može baš biti ni u dobroj vezi. Nužno je. Najgore su veze i odnosi koje dolaze od straha, od samoće. To su oni očajnički, to su oni, kako bih nazvala, to, kad dolazi nešto iz straha od samoće i kad pošto poto želimo u vezu s nekim zbog tog straha, to nije ono što je čovjek možda zaslužio. Možda treba izdržati tu samoću, snaći se u njoj, naći svoje mehanizme i onda tražiti prave odnose. Prave. Čega se bojimo u toj samoći? Što tvoje pjesničko istraživanje kaže? Pa same samoće. Same te činjenice da nema nikog na ovom svijetu koji je baš naš. Osim, naravno, lakše ako imaš djecu, ako imaš ljubimca, ako imaš roditelje žive. Najteža je ona baš doslovna samoća. Biti sam, iako nemaš, recimo, neki društveni život na poslu, ako radiš neki samotnički posao, ako nemaš mačku, psa, dijete, majku, oca, žive, ako si malo asocijalan, ako nemaš baš ni kvalitetne odnose s prijateljima, onda vjerojatno voliš to, onda si vjerojatno samo živi i voliš baš tu čudak, možda malo, ne znam, različite su ljudi, to psiholozi bolje znaju koja mjera društvenosti i odnosa nam treba. Meni se čini da sam ja bila u mladosti biće koje jako stalno sve sam rješavala u društvu, s ljudima. Bojala sam se samoće. Jer sam se bojala da nisam dovoljno cijela, valjda. Nisam mogla zaokružiti taj krug. Kad sam sa sobom zaokružiš nešto i osjetiš da si stvarno samodostatan, da ti tog časa, da ti dođe ne znam ko da bi ti nastavio pisati svoju pjesmu. Evo, pa to je veliko postignuće, mislim, za nekoga koji je bio toliko orijentiran na druge ljude. Ja recimo iz roditeljskog doma sam ušla direktno u brak i nikad nisam imala onaj period koji imaju studenti koji iz drugih gradova dođu pa žive u Zagrebu sami. Znači, ja nisam imala iskustvo samoće u smislu življenja, samo stanu. Tako da mi je i pit kavu bilo čudno sama. A danas ih ispijam stotine sama i da pače nekad bježim. Bježim, vidim poznate pa nisam baš raspoložena pa onda pobjegnem u neki dio da ja tu svoju kavu popijem sama. Da, ali jako nas kondicioniraju okolnosti i možda ta pretjerana zaštićenost nije dobra. To kad ljudi mladi sele iz roditeljskog doma, kad idu direktno u zajednicu životnu s nekim partnerom ili partnericom, mislim da
je njima daleko teže. Da treba čovjek jednostavno neko vrijeme živjeti prije tih ozbiljnih veza i brakova, da treba živjeti sam. Apsolutno. Ima jedan stih kada kažeš: kad me netko voli, pretvorim se u mlijeko. To zvuči ovako jako lijepo, nježno, autorefleksivno, precizno. Ali to su ovi elementi, i što mi se čini da ti pjesnički i dobro upozoravaš, to su elementi te toksične ljubavne ideologije koju smo popušili, da to tako kažem. A to je da se pred ljubavlju raspadamo, da s njom ne znamo sugovoriti, da nas ona pretvara u nešto nepostojeće, pretvara nas u metaforu, pretvara nas u onomatopeju, pretvara nas u bilo koju stilsku figuru, ali prestajemo biti ljudi, jer se to po pravilu raspada. Ti si to tako pretumačio, a vidiš, mislim da je moguće tvoje tumačenje, drago mi je da je različito od moje autorske intencije, a ona je bila da zapravo neki latentni mazohizam koji je detektirao baš dobro jedan kritičar, pa njega ima jako malo u ovoj zbirci, ima ga tek u naznakama, ali je činjenica da volimo malo ljude koji nas malo muče i malo podbadaju, da jednostavno čovjeku nije prirođeno da dobiva samo pluseve i petice i od tih partnera, da dobiva samo hvale i od roditelja samo pohvale. Mi moramo biti malo, kako bih rekla, malo moramo biti iskritizirani, moramo biti malo i zakinuti u nečemu da bi se razvijali. To je stalno taj omjer. I kad kažem pretvaram se u mlijeko, kad me neko voli, to znači da me neko onako bedasto voli, bezuvjetno, kako voli samo roditelj. Mislim, na takve ljubavi... Ako vole. Ako da, ako imamo tu sreću. Da. Ali da je zapravo to, u toj pjesmi kažem da trebam nekog vražička koji me probudi. To je, ne bi baš to nazvao mazohizmom, to je jednostavno taj omjer pozitivnih i negativnih vibracija koje primamo od naših bližnjih. Nekad je dobro stvarno čut kritiku i od oca, i od majke, i od partnera. A koji su ti elementi ljubavne ideologije bili najteži samoj sebi oprostiti? Baš namjerno insistiram na sintagmi ljubavna ideologija. Što ti je bilo najproblematičnije? Od čega si se morala oprostiti? Pa od intenziteta. Okay. Mislim da i od toga da mi ljubav direktno djeluje na podsvijest. Tim se bavim u sasvim novom rukopisu, romanu, koji pokazuje da me ljubav znala jako destabilizirati. Pogotovo nesretna, neuzvraćena, komplicirana. To su bili prejake reakcije na te sve događaje. To su bili intenziteti mladosti. Zato sam rekla, sad se ova knjiga zove Početak zrelosti i ja sam sretna u zrelosti, jer više nema tog intenziteta, ništa ne gori, ništa ne izgara, ništa se neće strašno dogoditi ako te netko odbije ili ti njega, ili ako ti se sviđa neko kome se ti ne sviđaš, i obrnuto, ako se sviđaš ljudima koji se tebi ne sviđaju. Sve te infantilne, mislim, pomalo to postaje ipak u ovoj dobi infantilno i počinješ biti veći relativist i naprosto nemaš tih više, kako kaže jedan moj prijatelj, ti hormoni za zaljubljivanje pomalo jenjavaju. To su možda taj nagon za reprodukcijom isto tako, mislim, to starenje ima svojih lijepih strana u smislu da se čovjek smiruje. Smiruje se od sve te ljubavne kemije. Ja ne bih nazvala ljubavnom ideologom, nego baš ljubavnom fizikom i kemijom. I puno mojih knjiga je nastalo iz te pomalo prejake reakcije na neke ljubavi. Tako da, mislim da me sad druge stvari zanimaju. I dalje me zanima podsvijest i način na koji traumatičan, recimo, ljubavni doživljaj
može probiti granicu svijesti i otvoriti u čovjeku podsvjesno i nesvjesno. I volim nadrealizam, volim sve te eksperimente koji pokazuju da ova budna svijest nije jedina. Mi imamo i taj noćni dio, imamo i te snove, imamo i to nesvjesno koje pod stresom se budi i aktivira. Recimo Danska, ta moja poetska drama Danska H2O je cijela nastala praktički iz podsvijesti. I divna predstava je nastala Paola Tišerića. Paolo je to divno režirao, uhvatio je zbilja, ali cijena bila visoka, velika, velika moja, ipak, pa rekla bih, ne velika, ali mini trauma je bila i ja sam se zapravo spašavala pišući tu Dansku, ali je činjenica da je to tekst praktički nesvjesnog. Sad još uvijek imam neke fragmente tih tekstova pisanih iz nesvjesnog i nad njima meditiram i kombiniram ih sa sviješću koja je prozaična, obična, suhoparna, prozna, obična. Ja sam obična kao autor u tom svjesnom dijelu. Međutim, to moje nesvjesno je meni veći izvor zanimljivosti nego li moja svjesno biće, jer je racionalno sam dosta i onda se u snovima se psiha kompenzira i daje mi te nekakve lude snove, tako da onda ja to zabilježim i tako će zapravo nova knjiga biti dijalog svijesti i podsvijesti. Wow. Da, to će biti neki eksperimentalni roman. Da, jako me to sad, zapravo jer sam došla do nekih spoznaja o sebi, o tom da nisam ništa posebno dok nisam pod traumom. Aha. A onda kad me nešto istraumatizira, onda se aktiviraju ti svi podsvjesni i nesvjesni mehanizmi koji u biti donose puno lucidnije i zanimljivije slike i opažanja i događaje čak nego li ova razumna, obična svijest po kojoj ne bi bilo opće pisac. Tako je. A hoćemo 83. stranu otvoriti? Možemo. Ja te pozivam da ti sad isto odlučiš u nekom trenutku koju ti želiš pročitati. Ali evo, meni je 83. To je dugačka pjesma. Dugačku ćemo je pročitati. I sve je u pustopoljeni. Novo ruho na tebi, nova košulja, nove cipele, nova vjerodajnica ili novi pasoš, nova slika na televiziji, novi naramak drva koji nosiš svakog dana, tvoja zamišljena baka i nova prediva i nove hlače za umakanje u prašak i novi trotoari oprani nakon kiše. I bez želja biti je novina, biti samodostatan i samoodrživ. To bi željela. Biti s otoka u kojem šećeš sama kao kamen, sol i papedje, kojeg nema u smokvama, ali ti imaš krila i donijećeš ga. I sletit će dva para kosova i vidjet ćeš da si izašla konačno iz okova. Dva pupoljka rastu i jednog dana ćeš i ti biti tako mirna. I voljet ćeš samo nju, majku prirodu, i bit ćeš uspavana ili osupnuta, ne znaš. Ali vidjet ćeš dvostruku zbilju, vidljivoga i nevidljivoga. Ganjat ćeš samo buru i vjetrove svelebita i nosit ćeš staklene minđuše i govoriti kao lokalna žena, napola ličanka, napola dalmatinka. I bit ćeš napola sujevjerna, napola požrtvovna i na kraju ćeš se stopiti s morem. U biti ćeš razrovati ovaj sadašnji život i krenuti kao krtica u dubine Mediterana, koji se mogu naći i u Zagorskoj kleti. Jer Mediteran je sinonim sreće za tebe, sunca. Dovoljno je voljeti ga i imat ćeš ga uvijek u sebe. Na mediteranskim krilima čuješ anđele i kosove, kako se udruženi glasno smiju tvojim budalaštinama, jer njih najviše vole slušati. Zato im ugađaš i smiješ se s njima. Kako se netko smije s morem, kako netko ugađa maslinama i vinovim lozama, kako simpatiziramo s vrletima, suhozidima, kako se provlačimo kroz niti kudjelje
i kako rastemo veliki ni iz čega. Što je manje svijeta, toga je više. I vidjet ćeš, draga, da će izrasti kristali iz soli, iz ovaca, papelje i papiri, da će leptiri nestati iz poezije i Lamartin i jezerski pjesnici i tisuće drugih učenih riječi i referenci zauvijek će potonuti kao Titanik. Doći će veliko čišćenje duše i ti ćeš tako pročišćena izaći na buru i onda će te konačno obuzeti ono što voliš. Bolje ne može, bolje ne mora vrteti se naslovi, ali i oni će iščeznuti. Potreba za apsolutnim je poriv čistoće. Prljava voda poput Save u Zagrebu to ne razumije. Potreba da se čistimo nije stvar izvanjskog, nego iznutra. Potreba da budemo čisti dolazi od kiše. Ovo je inače posvećeno Andrijani Škunci. I jednu si pjesmu posvetila Zorici Radaković, drugu Marku Pogačaru, tu je i Nikola. Zanima me gesta općenito tog poziva na dijalog ili te posvete suvremenicima, od čitatelja prosječnog ili manje prosječnog, što si ja uzvaram da sam, zahtijeva neku drugu razinu analize. Da. Koju ja naprosto nisam mogao... Pa i ne treba. Ni ne treba. Ne treba, ne. Okay. Mislim da ne treba toliko... Ne trebaš biti toliko sistematičan. Okay. Samo stvar doživlja. Okay. Ono, prvo ono što osjetiš tu negdje u srcu, jel te ta pjesma ikako povezuje mene s tim pjesnikom ili tebe s tim pjesnikom koji je apostrofiran ili pjesnikinjom. Mislim da su manje one referirane na opus tih pjesnika, više na moj odnos krajnje subjektivno prema njihovom opusu. Jasno, jasno. Tako da sam posvetila jednu i Danielu Dragojeviću i još Dorti Jagić i Vandi Petanjek. Tako je, tako je. Jer su to bili ljudi koji su me stvarno oduševili svojom poezijom. I onda sam ja sasvim iz prisjećanja, ne pomno čitajući njihove pjesme. Ono što recimo kad pjesma Marku Pogačaru završava s tim da oči moraju biti jezera, to je referenca na taj njegov ciklus Jezero, koji je meni jedan od najljepših u hrvatskoj poeziji. Iz zbirke Predmeti. Tamo si negdje rekla, izgubio se neposredan život, čak sam zapisao, koji traži pogodbe. Koji ne traži pogodbe, koji se ne dogovara. Jel vjeruješ u to? Pa ne vjerujem više u to. To je bilo tad. Kažem, sa svakom novom knjigom. Okay. Osim toga, to je pisano iz polusvjesne razine. Ono što sam ti ja objašnjavala kako ja nekad pišem. Okay. Pišem gotovo automatskim pisanjem. Okay. Ja ne stojim iza svake riječi jer ja nisam gospodar. Znaš, ono, ego nije gospodar u svojoj kući. Okay. Ja puštam to nesvjesno. Aha. Te podsvjesne slike i podsvjesne formulacije. Mm-hmm. Ova pjesma posvećena Pogačaru je prepuna podsvjesnih slojeva i pisana je tako da ja više nisam nadležna, ne mogu ni interpretirati. Ona je nastala iz tog nekog, iz tog nekog drugčijeg stanja duha. I zato volim te pjesme. I zato je to meni živa mistika pisanja. I uvijek ću se... Meni je super što to uvijek graniči sa ludilom. Apsolutno. I uvijek mi je super što graniči s teatrom. Da. I što postoje kod tebi elementi koji su, ja vjerujem, ipak osvješteni. A to je ta tvoja negdje igra sa vlastitom histrionštinom. To kada sebe negdje postavljaš, to je svog lidskog subjekta, i kao spikericu, a ti malo jesi spikerica... povremeno, pa onda ta premijera, zvijezda, kako one nastupaju, kako mi želimo da nas se vidi, kako želimo da nas se spasi, ko da nas spasi, tako dalje. Ove, to mi je to ovako, ti kazališni elementi su mi sjajni i duhoviti. To mi je davno Dorta rekla, da je dramskog u mom pismu više nego inače u poeziji. Hvala ti, Srđane, baš si lijepo to elaborirao. Ja ne bih pa učio sam od najbolje. Nisi mi bila učiteljica.
Ono što mi je, mislim, htio sam te pitati tih nekoliko kao takozvano općenitih tema, ali mi se stalno time bavimo, mi se stalno bavimo općim mjestima. Da. Kao neki bježimo autori. Od njih, da. Želimo pobjeći od njih, onda ih više, kada želimo bježati od njih, onda ih živimo. Da. Kada ih ne živimo, toliko onda smo o njima sposobni više pisati i obrnuto itd. itd. Ali ono što me zanima je ta naša potreba, s jedne strane, da, jel, da nas taj drugi validira, da dobivamo eksternu validaciju, to je s jedne strane, a s druge strane je to sve opet u svrhu bijega od onoga što nam je. A to što nam je često je možda samo suština našeg očaja, koju ako se dovoljno pristojno pogleda, prođe za 3 sekunde, ali mi od toga znamo bježati godinama. Očaj, misliš depresija nekakva mala. Ja ne poznajem očaj, ali znam da me nekad... Ja to zovem suštinom očaja. Nekad, nekad me stvarno crne misli prime kao i sve druge ljude, nekad me osjeća... Znaš koliko se ljudi tog srame? A ja ne znam zašto, da. Ne znam zašto, jer nismo supermeni, nismo ibermeniši. Mislim, mi smo ljudi koji imaju nekakvo dominantno, ajmo reći, svojstvo vedrine i optimizma i ja bih se u taj svrstala. Mm-hmm. To ne znači da nemam teške trenutke. Mm-hmm. I da nekad su objektivno izazvani, uglavnom su objektivno izazvani, a nekad su čisto subjektivni. Mm-hmm. To je rijetko. Mm-hmm. Jednom mi je Jadranka Pintarić rekla, mm-hmm, da tako sam od nje saznala, radeći ja intervju s njom, uh-huh, da postoje te egzogene i endogene depresije. Uh-huh. Uh-huh. Pa ja mislim da su sve moje teška stanja izvanjski nekako uh-huh, inducirana. I mislim da onda pisanje je spas, uh-huh, i makar bi se to pobrisalo i nikad, uh-huh, ne objavilo. I ne bojim se te definicije literature kao terapije, mm-hmm, i ne sramim se reći da ima terapeutsko djelovanje na onoga koji piše. Mislim da tu opet je to sramota velika kao reći, mm-hmm, ali ne vidim zašto bi to bilo samo shvaćeno kao zanat, kao teški rad koji ima, mm-hmm, svoja pravila. Mislim, probudimo se uz kavu u 9 ujutro i prionemo poslu pisanja i ne volimo to, ali to je teško, ali to nama ide jako teško i to je muka. Ne, to je meni radost, užitak, nekad je doslovno spas. A nekad ima i elemente u drugoj ruci, treće, kad se već počne koncipirati, kad tražiš koncept, mislim, lako je samo pisati, a Meni uvijek u mojoj, svemu što sam napisala do sad, uvijek je problem naći koncept. Ja ga nađem negdje na sredini knjige i onda ga unatražno primjenjujem. Ja nemam koncept unaprijed, nego puštam to sve da izlazi iz mene i onda vidim da je tu bilo koherencije unutrašnje. Da sam bila konzistentnija nego što sam mislila. I tek kad imam taj jednu količinu napisanog materijala, vidim da tu ima nešto, mm-hmm, i onda to dalje nastavljam i razvijam. Da, kažem, vjerujem da svi možemo naći neki spas u tome i u čitanju drugih, i u gledanju dobrih filmova, u dobrom razgovoru. Sve su to terapije, mm-hmm, pa nek, kako bi rekao Baudelaire, opijajte se čim vam drago. Yeah. Mislim, pomažite si, ljudi, ono, nisu svi za pisanje, neko zaista je vizualni tip. Ne bježimo od toga da je literatura ljekovita i za ono koje piše, a ako je bila onome koji piše, da onda može to isto izazvati u onome koji to čita. Što je tebi u trenutku, oboje smo studirali te neke književnosti, pa je li to bila inicijacija u književnosti ili je to bilo već puno, puno ranije? Što ti je, koja je bila ta knjiga koja te je potpuno, ono, blow your mind? Šta je bilo to nešto u što reći. Si... Vine tuka, Karla Maja. Okej, okay, pa da, okej, okay, da. A pazi sad, ovo, ima i dodatak. To je bila knjiga posuđena iz knjižnice. Ja sam se toliko zaljubila u Vinetua i išla sam na more.
I trebalo je vratiti knjigu u knjižnicu, da baš bude kod mene 4 mjeseca ili 2. I ja sam prepisala rukom cijeli ulomak u kojem vide tu pogiba i nosila taj papir, ta 2-3 lista papira sa sobom na more i redovito jednom dnevno minimum plakala dok sam to čitala. Pazi tu ljubav. Prema pisanoj riječi. Wow. Prema... Wow. Koliko si imala godina tada? Ja mislim 13 ili 12. Wow. Da, to i danas djevojčice rade, zaljubljuju se vjerojatno u te filmske velikane. Ja sam se zaljubila, uspjela sam bez slike. To je zanimljivo. To je možda u ovoj cijeloj smiješnoj priči, to je možda indikativno da su mi dovoljne bile riječi da ja vizualiziram. I ostale su ti dovoljne riječi. Očin. Da, izgleda da. Ja bih se zamolio da ti pročitaš pjesmu po svom izboru. Može. Ja sam odlučio ovaj razgovor posvetiti zadnjoj knjizi. Tako je. Zadnjoj knjizi, da, pa da, naravno. Ona... Zato što mi je nekako najpristojnije prema njoj. Moja mama kaže da je to moja najbolja knjiga, a da ova koju sad pišem ništa ne vrijedi. Bjelina, u njoj obični maslačici. Voljela sam taj sjaj u tvojem pogledu, te sive oči koje nisu izgovarale riječi. Njih nismo imali, nismo se ravnali, jer riječi poravnavaju. Rekao si mi toliko toga, a ništa se nije čulo u susjednoj sobi. Govorili smo jezikom dabrova, šumskih lasica i konjokradica koji vole jahati. Zato kradu konje da ih uzjašu i ostave, da od svih uzmu sve. Od rata smo uzeli valjda bol i iznijeli je kao ljubav. Wow. Ta se mnogima najviše sviđa. Ta je pjesma bila u tramvaju broj 11, jer je vrlo agilna PR stručnjakinja za, u ovom, kod mog izdavača VBZ-a, ona je isposlovala da neke pjesme koje su izašle recentno, tu je i moja knjiga, budu u tramvajima. I par ljudi mi je reklo, vozim se tramvajem i vidim tamo odmah kod vozača. Aha. Bila je baš ova pjesma, Bjelina, u njoj obični maslačici. Može još jedna po mom izboru. Ova na koju si djelomice referirao. Okay. Podešavam glas danas, visok je i pada. Bog me pada. Ali držim ga na srednjoj mrtvačkoj brzini. Nema tona. Ima glas, ali ton u njemu je mrtav. Frekvencija je nulta. Opet sam mrtva i moram ponavljati i slovkati riječi koje se ne povezuju s mojim. Odavno sam prestala govoriti. Kad bih bila pjesma, kad bih bila plamen, voljela bih prosvirati, ali ničiji mozak. Voljela bih da sam te mogla voljeti i nakon što sam izgubila poštovanje prema tebi i sebi. Zamislila sam se. Haljina je bila tako mekana na dodir. Mazila sam baršunaste male mucice i sanjala kako ću je sutra obući. Da dođe dan i da se napudram, da pokažem svoje blijedo lice na nekom mjestu na koje treba doći u neko doba dana ili noći, kad se ugase svjetla ili zvijezde, kad zatvori dan svoje oči. Tad ja sjajim. Tad me iskazuju počasti, dajem intervjue i nose mi haljine moje sluge da ih probam. Ja izlazim vesela, ljepša od svih, a oni mi se klanjaju. Ponekad se probudim u znoju od straha da se mračne sile ne izmaknu kontroli, da ne ubiju njega dok ja blistam. Da, to su te mračne sile.
kad se budiš u znoju od noćne more. I isto nije moje iskustvo, nisam ja to ništa doživjela. Nije deskriptivna pjesma, uh-huh. nego je nastala iz jezika, iz nekog transa kad pišeš, uh-huh. Uh-huh. pa dolaze riječi, pa neka magija riječi koje vuku jedne druge, takav je taj neki stvaralački postupak. Mislim, ja sam je sve povjerovao, ja sam vidio... pa zašto ne? Pa to je isto realnost, podsvjesna zbilja je isto zbilja nekog, neke vrste. Tako je. A, reci mi, kada suvremena, barem pjesnikinja ili pjesnik piše, on često naravno piše, ok, naravno možemo se odnositi odmah prema povijesti poezije, ali piše stalno o izostanku, s jedne strane bliskosti, s druge strane sreće, s treće strane tog drugog koji mu svjedoči. Ono što me zanima je, a ne mogu ne misliti da si mislila o tome, to je da nisi mislila o tome, a to je... Dvostruka negacija. Dvostruka. A to je, što je sreća? Joj, da, baš si dotaknuo ono što je, mislim, ja sad imam veći issue, mi je unutarnji mir. Uh-huh. Mislim da je treba prebaciti naglasak sa sreće na unutarnji mir, uh-huh. koji je možda daleko... Možda su to sinonimi, možda su pa to... ja mislim da, moguće, da. Neko je rekao da je taj unutarnji mir, da je on zapravo možda isto značan sa srećom. Uh-huh. Jer sreća nije ekstatična, nije manična. Sreću nekako uvijek... A to uglavnom govorimo kad smo stari, a kad smo mladi mislimo da je manično i ekstatično. Pa to je istina, to je istina. Da, to je ipak, mi smo malo, mi nismo ista generacija. Da. Ti još uvijek vjerojatno vezuješ sreću uz nešto... Ja vidim ove premijere. Da, malo hipomanično ili manično ili ekstatično. Očajno, da. Ali hilarious, ono kako kažu. A s druge strane, meni je sreća... Isto tako ima elemenata, još uvijek nisam tako ostarjala u međuvremenu. Još uvijek se ja isto volim jako smijati i biti ekstatična povremeno. Uh-huh. Ali je ipak intenzitet manji. Uh-huh. Bogu hvala. A bliskost? Bliskost ona, pa čim nismo narcisoidni, mislim da imamo jako puno bliskih odnosa. Imamo šansu za bliskost. Imamo šansu, da. Kogod nije opsjednut sobom i svojim likom i dijelom i svojom taštinom, bilo spisateljskom, bilo ženskom taštinom, kogod je jako zaokupljen gradnjom slike o sebi, taj mislim da teško ostvaruje bliskost. Jer naprosto kao da stvori neki zid tim svim slikama, idejama, konceptima o sebi. A bliskost se može stvarno doživjeti s puno ljudi i u kratkim intervalima. I dnevno možeš osjetiti čak bliskost s prodavačicom u dućanu koja ti nenadano povjeri nešto intimno i ti njoj. Tako da ta bliskost, to se osjeti ljudi koji su otvoreni. I koji su u svojim nekim projekcijama i zatvoreni i koji onda teže ostvaruju sve vrste bliskosti. Zašto suvremena književna scena nju karakterizira tolika potreba za upravljanje dojmom? Oni dosta, pogotovo mladi, možda sam i ja takav bio, time se sjećaš sigurno puno jasnije, imamo potrebu stvoriti sliku sebe kao umjetnika. I ta slika je često jako stereotipna i jako, na neki način, čak i patetična. Zašto je to slika umjetnika? Pa mislim da inače nije dobro prerano ući u umjetnost. Jer danas biti umjetnik, negdje sam pročitala da je to jako cool. To dobro prolazi i kod žena i kod muškaraca. Umjetnici i umjetnice, pogotovo glazbeni, a nešto onda valjda i književni, oni imaju jako dobar prolaz. Na seksualnom tržištu. Na tržištu, recimo. Da. I da je to jako cool biti umjetnik. Aha. I to valjda iz Hollywooda se vuku te priče. Ne znam, mene je to sve smiješno. Mene najbitnije da čovjek stvarno piše kad osjeti
potrebu za to i onda postaje umjetnik. Da li postaje umjetnik, to je zaista sekundarno. On je čovjek koji piše. Čak ne volim to toliko isticanje da je to nužno neki umjetnik. On čovjek koji piše, čovjek koji sklada, čovjek koji slika, prvenstveno čovjek. A onda taj cijeli umjetnički glamur, uvjetno rečeno. Što bih htjela biti da nisi morala biti umjetnica? Pjevačica. Znači, ja bi bila umjetnica? Bojim se da da, da mi je to zapisano. Aha. Mislim da i u svakom slučaju nešto kreativno, nešto, nešto kreativno, jer ovo što kako ja živim, a to je da ništa ne pamtim i da stalno moram, ja recimo sjećam se doživljaja iz djetinjstva, sad ovo nije mjesto ni prilika, ali fascinantno je. U prvom osnovne ja sam morala naučiti jednu pjesmicu na pamet. I moja sestra, 3 godine mlađa, imala je tak 4 godine, je bila pod stolom. I ja sam tu pjesmicu učila, bacala knjigu po stanu. To nikako, ja reproduktivnih darova uopće nemam. Ja sam stalno dodavala neki svoj stih, koliko je ta kreativnost izražena. Kad li u nekom trenutku sestra od 4 godine u šubu izrecitirala pjesmicu prije nego što sam ja uopće uspjela se s njom naći. Dakle, slabe reproduktivne sposobnosti, slabo, relativno slabo pamćenje, ali nevjerojatno puno kreativnih impulsa imam da svaki put nešto novo napravim, nešto novo kažem, da istražim. Zato sam, iako sam malo kasno propisala, sam dosta tog napisala, upravo iz te potrebe da stalno nešto novo, ono, ne zanima me, čak ni ova knjiga me više toliko ne zanima, jer je to je prošlost, to je prošlo, to je iza mene. Za kraj. Dobro, kako to gordo zvuči. Za kraj ove večeri i ovog kruzinga. Prenositi svijet mogu samo ptice, stranu 90. Može. A ja bih rekao samo pjesnici. Da, pjesnici, književnici i umjetnici. A najljepši su pjesnici. Jes. Ukova je stvarno duga. Prenositi svijet mogu samo ptice. I to velike ptice koje mogu izdržati teret na krilima. Nekada može biti i poruka prihvaćena za nogu kao kod goluba. Ne želim više probavljati svijet, sad ga želim prihvaćati. To je taj veliki pomak, umjesto raščlambe, uzimanje, zahvalnost. Nešto se dogodilo, povukla se neka kiselina koja je sve razgrađivala. Sad mogu jesti kisele krastavce i zakiseljene paprike. Prije sam željela mijenjati svijet, sada hrlim svemu čega već ima na stolu. Ne žudim za hranom koja ne postoji, ambrozija, nektar ili vino i masline. Tu gdje želim biti, planina dodiruje more i oni se igraju na svoj način, čestom burom koja puše. Na kopnu se rade analize, čereći se život na komadiće, a komadići na filete. More se domišlja i kaže mi, vjeruj mi i bit će ti oprošteno. Sve tvoje brige sam opralo i ne trebaš me stalno zvati. Nisam raspoložena sad pisati detalje tog razgovora, ali on se odvio jedne večeri u Zagrebu kad je bio srpanj i kad sam shvatila da ću se odseliti iz sebe. Napustilo me neko čudovište koje je zjapilo i stalno tražilo utjehu u riječima. I sad mi riječi pomažu, ali na drugi način. One me prate i ja njih. Gledamo se. Nisu više lijekovi. Sad su vesele ribe svih vrsta i znamenja. Neke s velikim očima, neke s malim perajama. Sad sam narogušena zraka sunca koja ih miluje. Dupin koji se povremeno izdigne iznad vode. Sad sam goluždrava izlagačica suvenira koji nikad neće ići na prodaju.
relikvija jednog novog puta koji je otisnut prije mene. Hvala ti. Hvala tebi, Srđane. Vam je čast. Hvala vama što ste nas pratili. Ja želim ti sreću u novom rukopisu. Možeš, i unutrašnji mir. Možeš. I ja tebi. Hvala. Hvala. Do sljedećeg kruzinga. Ćao.